Naša je namjera da se prvo proširi opseg primjene tih vouchera, dakle i za struju i za plin, da se koliko je moguće proširi taj krug potencijalnih korisnika, onih koji su socijalno ugroženi, i da se naravno poveća iznos naknade. Tako da svi oni koji su u teškoj, nezavidnoj situaciji dobiju od strane proračuna, dakle kroz tu naknadu solidarnosti, jedan poticaj da lakše riješe pitanje režija. Drugo je, naravno, stavljanje u funkciju uloge Hrvatske elektroprivrede, poneprije nje kao nacionalne energetske kompanije, koja svojim aktivnostima može dio tog tereta koji bi inače bio na građanima i na gospodarstvu ublažiti. I treće je pitanje naknada i porezne politike, kako bismo i na taj način smanjili onu konačnu cijenu koja će, kao što kažem, porasti, ali ćemo mi kao i do sada u svim krizama koje smo imali, njih je nažalost bilo jako puno proteklih godina, dakle i u vremenu, sjećate se, krize Agrokora, spriječili smo propast obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Kao što zna i cijela javnost, vidjeli ste da se kontingent Hrvatske vojske, koji je bio u Poljskoj, vratio upravo ovih dana, su tamo ostala možda 3-4 časnika, ne vidim da ima nekakve vojske koja negdje stoji i čeka samo zapovjed nečiju pa da se vrati. Prema tome, nestvarne izjave, izjave koje su, ako je istinita ova, ono što sam ja vidio kao izvod, da je proglasio Ukrajinu korumpiranom, koje su uvredljive za Ukrajinu, dakle nama prijateljsku zemlju, ja se ovim putem u ime Hrvatske vlade ispričavam Ukrajincima, Ukrajinkama, ukrajinskoj vladi, državi, koju poštujemo, koja je bila jedna od prvih koja je međunarodno priznala Hrvatsku i koja trenutno ima okupirana područja kao što je Hrvatska imala za takvu izjavu. Ta izjava nema apsolutno nikakve veze sa politikom vlade Republike Hrvatske. Odakle sve te teze? Odkuda? Koje teze? Dakle, koje su to teze? Ko je to u NATO-u rekao da idu ovog trena sutra gasiti neki požar u Ukrajini? Odakle su uopće sve te teze? Morao bih shvatiti otkud taj narativ da neko, jesu to Slovenci, Hrvati, Mađari, Francuzi, Amerikanci. Neko ili Amerikanci sada ide tamo gasiti požar. Gdje to piše?